Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, želim. Sljedeće stajalište. Biodekor. Sljedeće stajalište. Nedeljka Gvozdenovića. Sljedeće stajalište. Surčinska. Thank you.
Sledeće stajalište. Sledeće stajalište. Gandijeva. Jednu kartu, molim vas. Sledeće stajalište. IMT. Sledeće stajalište. Železnička stanica Tošin.
treće stajalište. Narodnih heroja. Sljedeće stajalište, blok 28. Dobar dan.
Sljedeće stajalište. Fakultet dramskih umetnosti. Sljedeće stajalište. Blok 28. Može jedna karta. Sljedeće stajalište. Španskih boraca. Dobar dan.
Sljedeće stajalište. Palata Srbije. Dobar dan.
Sljedeće stajalište, Brankov most. Sljedeće stajalište, Zeleni venac. Posljednje stajalište.